Pčela. Milo, jesi li vidio koliko je danas pčela u vrtu? Da, ima ih puno. Moramo paziti da ih ne ometamo jer bi mogle nekoga ubosti. Ja ne volim kad me ubode pčela. Jednom me ubola u ruku i cijela mi je natekla kao divovski krumpir. Zahvaljujući pčelama imamo cvijeće u vrtu. Aha. No one ne idu sa cvijeta na cvijet, skupljajući i prenoseći pelud, ne bismo imali cvijeće. Oh, wow! Bok, pčelice, kako si? Bok. Što je? Jesi li umorna od putovanja s cvijeta na cvijet? Ne, problem je što ne znam kako sakupljati pelud. Nitko me nikada nije naučio. Onda moramo nešto poduzeti i to odmah. Da! Prijatelji, imamo problem. Imamo pčelu koja ne zna kako skupljati pelud, jer nitko joj nije pokazao. Moramo je pokazati kako se skuplja pelud. Što će se dogoditi ako nas ubode? Pčele bodu samo kada su ugrožene, a mi ćemo je pomoći, tako da nema razloga za brigu. Onda, društvo, jesmo li spremni pomoći našoj novoj prijateljici? Da! Svi smo se složili da ćemo ti pomoći. Uskoro će skupljati pelud brže od svih pčela. Samo još ne znamo kako ćemo te naučiti. Javite mi kad se sjetite. Ja ću se igrati u cvjetnjaku. Čekaj me, Mumu, idem i ja! A zašto joj ne bismo pokazali kako? Dobra ideja, Alfrede! Da! Pretvarat ćemo se da smo pčele i ići ćemo od cvijeta do cvijeta skupljajući pelud. Stavit ćemo malo peluda na Muminu ruku, malo na Ritinu ruku, još malo na Olginu ruku, pa će vidjeti kako se to radi. Pčelice, sada ćeš nešto naučiti. Dođi! Pčelice, ostani s Milom, a ja ću sve pripremiti. Rita, ti stani iza onog tamo kamena. Još malo desno i 2 koraka unazad. Odlično! Mumu, ti napravi 4 koraka desno. 1, 2, 3, 4. Odlično! Ti i Alfred, vi samo ostanite tu u sredini. Tako je. Svi spremni? Pčelice, obrati pozornost na ono što Olga radi. Sad! Jesi li vidjela kako Olga ide uokolo dodirajući svačiju ruku? Tako i ti trebaš raditi. Moraš ići od cvijeta do cvijeta i skupljati pelud sa svakog od njih. U redu, pčelice. Vidiš da je lako. Samo moraš letiti s cvijeta na cvijet. Sad moraš raditi isto to. Leti od ruke do ruke, dodirni svakoga od njih, pa onda odleti dalje. Razumiješ? Mislim da da. Također, Olga je stavila malo peluda na svaku ruku, tako da ti poneseš na svojim nožicama dok letiš. Jesi li spremna? Da, spremna sam. Bravo, pčelice! A sada leti prema Alfredu. Sada leti prema Mumu. O, super! Pčela dolazi po svoju pelud. Što ako pčela pomisli da sam ja cvijet? Hoće li me oprašiti? A što ako me ubode? Milo je rekao da mi pčele neće nauditi.
Ali ako me ubode, naljutit ću se. Možda je bolje da kad stigne ovamo spustim ruku tako da ne dođe blizu mene. Ali ako to učinim, možda se naljuti na mene. Ubošće me ta pčela sigurno. Mislim da je najbolje da pobjegnem dok nije došla. Skoro je tu. Tako se bojim. Odlazim dok nabrojim do 1, 2, 3. Pčela! U pomoć! Neka mi netko pomogne! Pčela će me ubosti! U pomoć! Mumu, pa nemoj pobjeći. Pčela samo hoće pelud. Pčela ti je prijatelj. Sigurno bi me ubola da se okrenem. Ne budi smiješna, Mumu. Pčele su nam prijatelji. Au! Pčela me upravo ubola! U pomoć, stvarno boli! Krpići! Kornjača! Znaš što, Rita? Kad odrastem, želim imati bar 2 djece. Kravicu poput mene i bika kao što je moj tata. Čekaj, mislim da ću imati 2 kravice i 1 bikića. Curice su mi draže, ali sigurno je bolje da se 2 curice igraju s 2 dečka. Da, 2 kravice i 2 bikića. Ja uopće ne želim imati djecu. Ne mogu ih podnijeti. Po cijele dane plaču, jedu, a nakon toliko jedenja ne mogu prestati... Znaš. Znam što? Znaš, Mumu, bebe cijeli dan spavaju, jedu i... Ne razumijem, Rita. U čemu je problem? Boli li te grlo ili nešto? Da vidimo, Mumu, što ti radiš svaki dan? Pa, svaki dan se probudim i operem zube. Dobro, i onda? Pa, onda dobro doručkujem. A onda? Pa, onda se idem igrati s tobom. Da, a onda? Onda ponovno jedem. Ali, Mumu, zar nikad ne ideš na WC? Naravno da idem, svaki dan. To sam ti pokušavala reći, da djeca po cijele dane... to rade. Što rade? Nije bitno, Mumu, idem prošetati. Da, Rita, sigurno ideš, zar ne? Mumu! Ma samo sam se šalila. Čekaj, idem s tobom. Što gledaš, Rita? Pogledaj ovu čudnu stvar. Što je to čudno? To je samo kamen. To nije kamen, Mumu, to je jaje. Čije jaje? Pa, mogle bi biti zmijsko jaje ili dinosaurovo. Ili žirafino. Žirafe se ne legu iz jajeta, Mumu. Mi smo sisavci, baš kao i krave. Pa što bismo trebali učiniti s tim jajetom? Ako nađeš jaje, moraš ga ostaviti gdje si ga našao, bez diranja, i čekati da njegova mama dođe po njega. Izgleda kao da je napušteno. Imaš pravo, Mumu. Trebali bismo reći svima, pa da možemo zajedno odlučiti što ćemo s jajetom. Milo! Olga! Talalo! Alfrede! Dođite brzo! Imamo vam nešto nevjerojatno za reći. Mumu i ja našli smo napušteno jaje kraj staze. A znate li od koje je životinje? Ne znamo, ali stvarno je veliko. Mislim da znam od koje je životinje. Od koje, Mumu? Uvjerena sam da je to kravlje jaje. Ali krave ne nesu jaja, vi ste sisavci, Mumu. Pa da, tako svi na svijetu misle. Ali mislim da ja znam čarobnu tajnu. Kakvu tajnu? To je velika tajna, krava poput mene. Ali više ću vam ispričati drugi put. Mumu, svakog te dana sve manje razumijemo. Idemo radije provjeriti to napušteno jaje. Jaje je ovdje. Izgleda kao jaje neke manje životinje. Meni sliči na dinosaurovo jaje. Nema šanse, to je kravlje jaje. Meni izgleda kao Noevo jaje, ali nisam siguran. Obzirom na moje golemo iskustvo na polju znanosti o životinjama, mogu zaključiti da je to jaje... Niće se!
jedna noga, tako su lijepe, a preslatko. Ovo mi se jako sviđa. Oprezno! Oprezno, nemojte stati na to. Kako je lijepo! Mama. Mama. Kako slatko! Misli da si mu ti mama. Kako to misliš, mama? Nije istina. Ja ti nisam mama. Idi sad, idi kući. Mama. Mama. Nemoj me slijediti jer ja ti nisam mama. Odlazi, bubo. Sigurno će ti mama uskoro doći. Vraćaj se dolje. Ma ja ti nisam mama. Ne gledaj me tako. Rekla sam ti da me ne gledaš tako. Neodoljivo, tako si slatka. Što nije u redu? Želiš jednu malu pusicu? Dođi, mamici, dođi, mamici. Zvaću te Korni. Volim kornjače. Daj mi pusicu. Imamo novog člana obitelji. Rita. Kako ružna krava, zar ne? Jesam li ja bila tako ružna kad sam bila mala? Mumu, to nije krava, to je kornjača. I mislila sam da je tu nešto čudno. Iako, ako malo bolje pogledaš, stvarno liči na kravu. Aj. Olimpijske igre. Kako dosadan dan. Zašto ne bismo nešto radili, ha? Da, ali što da radimo? Da se opet spuštamo niz tobogan? Znam! Ajmo se baviti nekim sportom. Odlična ideja. Nisam već dugo plivala, trčala ili vježbala. Ili bilo što. Zašto ne bismo imali mini olimpijske igre? Mogli bismo izraditi stazu i natjecati se međusobno. Pobjednik će biti okrunjen lovorovim vijencem i zlatnom medaljom. Milo, najbolji si. Kako odlična ideja. Ali ti ne možeš sudjelovati. Imaš uganuto stopalo. Ne brini za mene, ja ću biti sudac. A Talalo će mi pomoći iz zraka. Ja ću sve pripremiti, a onda ćemo reći ostalima. Dragi natjecatelji prvih olimpijskih igara, pravila igre su sljedeća. Prvo, morate trčati jedan krug po stazi. Onda morate preplivati olimpijski bazen. I na kraju, preskakat ćete ove prepone sve dok ne stignete do cilja. Talalo i ja ćemo biti suci. Pazit ćemo da nitko, ali nitko ne vara. A tu mislim na tebe, Rita. Danas obećavam da neću puno varati. Ma što znači uopće puno varati? Pa ne smiješ uopće varati. Jasno, neću uopće varati. Suci će gledati i ako vide bilo kakvo varanje, bit ćete diskvalificirani. Nitko ne voli varalice. Na svoja mjesta, priprema, pozor. Sad! Nabijena utrka, ovo će biti napeta borba. Već su pretrčali više od pola staze i približavaju se cilju.
Čini se da je Mumu zasad najbrža. Ima čistu prednost pred ostalima. Olga i Alfred su izjednačeni, a Rita je posljednja. Sada trebaju skočiti u vodu. Mumu je predivno skočila, koliko stila! Rita ubrzo sustiže ostale. Stižu do kraja bazena. Svi su izjednačeni. A tko će pobijediti? Tko će pobijediti? Nakon prve prepone svi su izjednačeni. Treća prepona. O ne! Mumu se spotaknula i sada zaostaje. Alfred je na čelu. Ali čekajte, što to vidim? Mumu ih sustiže punom brzinom. I stigli su do cilja. Bilo je tako blizu da i ne znamo tko je pobjedio. Svi su iscrpljeni. Ja sam pobjedila, najbolja sam! Rita, trebamo vidjeti fotofiniš da vidimo tko je pobjedio. Vidjet ćemo čim bude gotov. I evo ga! Pobjednik prvih službenih olimpijskih igara je... Ja sam najbolja, najbrža, najjača, najnevjerojatnija krava na svijetu. I najumornija, ali pobjednica.